braćo i sestre, da bismo našemu bratu Mateju iskazali posljednju počast, da bismo počastili njegov život i smrt. Stojimo ovdje pokraj mrtvoga tijela koje nam je od njega ostalo. Upravljamo svoje oči na križ Isusa Krista i vjerom koja traga govorimo, ovo nije svršetak, naš Bog je Bog živih. Mrtvo tijelo odlazi, a ostaje nam ime ovoga brata našega, Mateja, kojega sa poštovanjem izgovaramo. Spominjemo ga s poštovanjem i molimo. Gospodine Bože, sjeti se njegova imena, što ga je od ljudi primio, po kojemu ga prepoznamo i nakon njegove smrti i odlaska. Imena što si ga ti sam upisao u dlan svoje ruke, u znak naše nade da će se Bog ovom našemu bratu i svima nama sjetiti i dati nam besmrtni život i za svjedočanstve naše vjere uskrsnuće, blagoslivljamo danas ovo naše mrtvo tijelo. Kratko vrijeme svi u svetoj sabranosti i šutni molimo za njega.